Nalazimo se danas u Maloj Solini gdje treći put obilježavamo dan Male Soline i preobraženje Gospodinovo koje se u Solini slavi već preko 100 godina. Danas ćemo, dakle, prema programu imati ovdje polaganje svijeća i vijenaca na spomen obilježju poginulim hrvatskim braniteljima i civilima Male Soline te poginulim mještanima Male Soline u Domovinskom ratu. Nakon toga sisački biskup monsignor Vlado Košić vodit će svetu misu, a nakon svete mise bit će prigodan domjenak, dakle, za sve goste, i nakon toga će grupa Narodni dar, koju smo ove godine prvi put angažirali, zabavljati goste do, nadamo se, ranih jutarnjih sati. Ko je najzaslužniji za sve ovo, za ovaj događaj ovdje danas? Pa za ovaj događaj zaslužni su prije svega naši mještani, kojih u Maloj Solini trenutno, dakle, ne živi puno, ali svi su u nekim okolnim mjestima, od Prekope, Kihalca do grada Gline, pa i dalje, dakle, po cijeloj Sisačko-moslavačkoj županiji, Velikoj Gorici i Zagrebu. I svi oni su sudjelovali, dakle, da bi pripremili ovo danas što imamo ovdje. Recimo, od zadnjeg preobraženja, dakle, koje je bilo prošle godine, imali smo, dakle, tu je nova podloga asfalta, napravili smo spomen obilježje, jedno, dakle, za poginule branitelje, ali također i ove godine smo, dakle, u pozadini, vidite, napravili spomen obilježje za Raspelo koje je uništeno u Domovinskom ratu. Također, dakle, napravili smo, dakle, prema planu i programu našeg zavičajnog kluba pozornicu, a u zadnjih prije 4 dana smo i asfaltirali nogometno igralište, našu penezarku, koja će nam služiti, dakle, nadamo se, za sva vremena. A koliko stanovnika ima ovdje? Da li znate možda? Znam. Ovdje trenutno živi 15 ljudi, s tim da je, dakle, prije rata, dakle, 1991. ovdje živjelo 360 ljudi. Nakon Domovinskog rata dosta ljudi se nije vratilo, čisto iz toga, dakle, jer nije bilo asfalta, nije bilo nikakve infrastrukture i nije bilo želje da se vrate ovdje. Poštovane obitelji poginulih hrvatskih branitelja i civila Male Soline u Domovinskom ratu i obitelji poginulih mještana Male Soline u razdoblju 1941. do kraja 1945. godine. Poštovani predstavnici Županijske skupštine, poštovani gradonačelniče grada Gline, poštovana predsjednice gradskog vijeća, poštovani članovi vijeća, gradskog vijeća grada Gline, poštovani predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata, poštovani predstavnici zavičajnih klubova i ostalih udruga, te poštovani Solinari. U ime zavičajnog kluba Mala Solina, ali u ime svih Solinara, zahvaljujem što ste se okupili u ovako velikom broju. Ovo je veliki dan za naše selo, nas same, jer slavimo preobraženje Gospodinovo, a ujedno i prisjećamo se ljudi koji su dali svoj život da bismo mi danas slavili 20 godina od oslobođenja naše i vaše Solina. Uz naše žrtve pridodao bih i spomenuo da se prisjetimo i ostalih poginulih branitelja iz ostalih mjesta naše župe, iz Hađera, Donjih i Gornjih Jama, ali i svih ostalih branitelja koji su dali život za slobodnu nam i neovisnu državu Hrvatsku. U to ime položit ćemo vijence i svijeće na ovo predivno spomen obilježje, te ćemo i sve za njih proslaviti naš dan sela, dan župe i dan svih nas, jer bez njihove žrtve ne bi bilo ni ovoga danas. Pa bih sad molio da priđemo polaganju vijenaca i svijeća. Prvi vijenac položit ćemo ime obitelji poginulih branitelja i civila Male Soline, to će položiti predstavnici obitelji, članovi obitelji, pardon. Pozivam gradonačelnika grada Gline da sa svojim suradnicima polaže vijenac.
pozivam naše prijatelje, udrugu Ušće Glina Kupe, da položi vijenac. Pozivam također naše prijatelje iz Hađera, predstavnike udruga za razvoj sela Hađer da polože svijeće. Sljedeće bih pozvao naše prijatelje iz Stankovca iz Gračanice, zavičajno braniteljsku udrugu Kupa Stankovac Gračanica, da polože svijeće. Sljedeće bih pozvao izaslanstvo Hrvatske demokratske zajednice na čelu s gospodinom Damirom Šantekom da polože svijeće. I pozdravljam upravo pridošlog preuzvišenog oca biskupa monsinjora Vladu Košića. Pa bih sada pozvao predsjednicu gradskog vijeća, gospođu Sanju Štingl-Vlašić, da nam se obrati s par riječi. Gospođa Štingl-Vlašić je ujedno i zaslanica našeg župana, koji se ispričao i nažalost nije mogao doći. Uvaženi, poštovani oče biskupe, svećenici, gradonačelniče, dragi mještani sela Male Soline i okolice, posebno sam danas radosna što vas mogu ovolikom broju pozdraviti u vašem mjestu i zaželjeti iskrene čestitke povodom dana branitelja, dana domovinske zahvalnosti, dana grada Gline i vašeg sela, dana Male Soline. Isto tako, čestitam vam, naravno, u svoje ime, ali u ime svih gradskih vijećnika grada Gline. Naš župan Ivo Žinić me je zamolio da vam prenesem iskrene pozdrave od njega i također iskrene čestitke za vaš dan sela i za sve ove blagdane koje danas slavimo. Želimo vam puno uspjeha u daljnjem radu. Želimo da njegujete vaše zajedništvo, jer sa svojim zajedništvom ste učinili jako puno. Učinili ste jako puno za razvoj svoga sela, učinili ste jako puno za sve nas, jer dajete svoj veliki doprinos cijeloj zajednici. Posebno sam sretna što danas, evo, i na ovom mjestu odajemo posebni pijetet žrtvama koje nikada ne smijemo zaboraviti. To su ljudi koji su svoje živote položili da bismo mi ovdje danas mogli graditi bolju budućnost. Da mi danas imamo prilike živjeti, raditi mladim generacijama, ukazivati put zajedništva, mira, uvažavanja, poštenja. To je ono što nam treba biti misao vodilja u našem daljem životu. Za to su nas svi ovi kojima odajemo danas dužno poštovanje i počast zadužili. Dragi mještani Male Soline i okolice, još jednom vam čestitam vaš dan sela i želim da i dalje ovako ustrajno i uporno radite za svoje mjesto. A sada bih zamolio gradonačelnika grada Gline, gospodina Milana Bakšića, da nam se obrati. Poštovani, evo danas sam posebno sretan i zadovoljan što sam ovdje među vama
Danas naselje Mala Solina slavi svoj dan. Danas grad Glina slavi svoj dan. Danas je 20 godina, jubilarnih 20 godina kako je Hrvatska vojska ušla na ovo područje i oslobodila Banovinu od neprijateljskih postrojbi. Danas je bila svečana sjednica gradskog vijeća i danas je bilo nešto na što sam osobno ponosan, a nadam se da će biti ponosni i svi građani grada Gline i svi mještani Soline, da uz ovaj spomenik koji ovdje imamo, jedan od najljepših spomenika na području grada, imamo i centralni spomenik svim hrvatskim braniteljima i svim civilnim žrtvama grada Gline. Neki dan sam spomenuo i rekao, mi danas slavimo i treba da slavimo. Na današnji dan je Hrvatska vojska oslobodila ovo područje. Mi ne slavimo danas ničiju tugu i nema potrebe. Izjave koje ovih dana kruže po medijima Republike Srbije, Republike Srpske, gdje se govori o zločinima Hrvatske vojske, su izjave nekoga tko je vodio krivu politiku, svog naroda i doveo do žrtava svog vlastitog naroda. Za to hrvatski narod nije, neće nikada biti kriv. Hrvatski narod je doživio progon 91. godine i 95. godine u veličanstvenoj akciji Oluja se vratio na svoje ognjište. I to mi danas slavimo i slavit ćemo uvijek. Ja vam želim, kao mještanima naselja Solna, prijateljima i sugrađanima, da u narednim godinama iskažemo svoje zajedništvo. Posebno moram spomenuti da zajedništvo koje ovdje ima u Maloj Solini je vidljivo u ovih nekoliko godina svakim metrom i svakim centimetrom uređenog mjesta koje ste sami uradili. Imate podršku grada Gline, uvijek ćete imati. Svi oni koji žele nešto sami napraviti, uvijek će imati i podršku vlasti grada Gline. Evo, da previše ne dužim. Ja vam stvarno želim ugodan dan, želim da se lijepo provedete danas, da se sjetite svojih najbližih, ali i da proslavite dan svog naselja i praznik Preobraženja. Hvala. Zahvaljujem govornicima, a sada pozivam velečasnog Mađara da vas blagoslovi. Sada ćemo se pomoliti za sve pokojne. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, braćo i sestre, obratimo se Bogu Ocu milosrđom, poniznom prošnjom, za našu braću i sestre, za žrtve Domovinskog rata iz Male Soline. Da im dobra djela primiš, molimo te. Da im grijehe dobrostivo oprostiš, molimo te. Da im milostivo dadeš pristup u vječni život, molimo te. Pomolimo se i za sve one koji trpe zbog gubitka ovih pokojnika, da ih u njihovoj tuzi utješiš, molimo te. Da ih u napuštenosti ispuniš milinom svoje ljubavi, molimo te. Da im uvećaš vjeru i učvrstiš nadu, molimo te. Pomolimo se i za nas koji smo još na putu ovoga života, da srca naša k nebeskim željama uzdigneš, molimo te. Ove prošnje završimo molitvom Gospodnje. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti sine tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego je izbavi nas od zla. Amen.
Zdravo Mario. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako je naša na početku, tako je sada i razdelje vijeke vijekova. Svemogući vječni Bože, Ti zajedno gospoduješ nad živima i nad mrtvima i smiluješ se svima za koje unaprijed znaš da će vjerom i dijelom biti tvoji. Ponizno te molimo da oni za koje odluči smo moliti i koji su se već preselili u vječnost, po zagoru svih svetih tvojih i po tvome milosrđu, zadobiju oproštenje svih svojih grijeha. Po Kristu, Gospodinu našem. Pokoj vječni daruj im Gospodine. Počivali u miru Božjem. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga se vas pozivam da se pridružite kod srušene crkve Svetoj misi koju će predvoditi naš biskup Vlado Košić.